Za svakog ovčara dolazak proleća najavljuje i veliki posao u torovima. Ovce treba osloboditi suvišnog gruna kako bi što lakše podnele predstojeće tople dane. Međutim, u Srbiji je otkup ovog kvalitetnog ekološkog materijala potpuno zamreo, te je striža samo trošak koji stočari nastoje da snize. Zbog toga više se ne traži ni dobar šišač, već samo neko ko zna da kako tako odradi ovaj posao. Đerđ Hancko, ovčar iz Kule, shvatio je da ovako bitan segment ovčarstva ne sme da se prepusti slučaju i odlučio da nauči da striže ovce. U početku je to radio ručno, ali pre 8 godina je kupio električnu mašinu i kompletan pribor, savladao je osnove i počeo uslužno da šiša stada širom Srbije. To je novozelandski tip šišanja koji ja primenjujem, zato što je najadekvatniji. To nije bez veze osmišljeno, to je baš, svaki pokret je proračunat. Pre svega se vodi jako računa o dobrobit životinja, znači da se ne ugnjetavaju, da ako slučajno se jagnjene može se šišati čak i 5 dana pred, može se na dan jagnjenja da se šiša ovca, neće joj ništa naškoditi. Tako da i sve je proračunato, kažem, najpre za dobrobit ovaca, a drugo da se štedi mašina, noževi i kičma. I svaki pokret je, to je šablonsko šišanje, svaki pokret je proračunat i svaka ovca se identično šiša. Đerđ ističe da je razlika između staromodnog načina šišanja i ovog nemerljiva. Delom zbog samog načina rada koji je lakši, ali delom i zato što je skoro nemoguće ručno ostrigati ove novije rase. Ranije te ovce koji su bile išle na ispašu, pa te primitivne naše rase koje smo imale, one mogu sve da podnesu, jer faktički to su poludivlje životinje. Možeš joj vezati noge i da je na pola ošaš i da odeš da popiješ par pive, da se vratiš, onda će te čekati, neće ništa biti. A ove rase ipak ne mogu to. Stvarno možete i vidjeti iza nas te ovce kako su uhranjene, kako su debele. I takva ovca ne bi podnijela taj primitivan način šišanja. U Srbiji je uvreženo mišljenje da ovce treba šišati jednom godišnje i to čim dođu malo topliji meseci. Ipak, ovaj farmer praktikuje malo češće striganje svog stada. Na ovu praksu se odlučio ugledajući se na engleske i nemačke kolege. To oni praktikuju, Nemci, Englezi i još i mnogi drugi. Pre jagnjenja ošišaju, to je zimski period, njima je hladnije. Onda one više jedu, ali naravno tu si onda dužan da im obezbediš kvalitetnu i dovoljne količine kvalitetne ishrane. I onda one više jedu, jagnjad se bolje razviju, budu mnogo vitalnija, budu mnogo zdravija i ona više mleka pripremi za nje. To je taj veliki plus što naš narod još ne zna. Sezona za našeg sagovornika je počela sredinom marta i trajeće do kraja juna. Prosečno ošiša 80-ak ovaca dnevno. Treba mu otprilike 3 minuta da ošiša jednu ovcu, uvek može brže, ali i sporije. One tako nas nespremno dočekaju. Da, i onda ih mi zeznemo, uhvatimo, ošemo, one samo jedva čekaju da se to čudo završi, one ni ne znaju šta im se dešava. I bukvalno kad za jedan dan ošišam stado, onda jedna drugu ne prepoznaju, a sebe ne vide. Znaš, i onda se deru, gde je moje društvo, gde je moje društvo. Za sada ovaj farmer nije imao povreda na svom poslu, ali se ozbiljno preznaje kada na red za šišanje dođe ovan. Pa, čupavo, zavisi od ovna. Vidi, oni se daju nego samim tim što su jako jaki i oni imaju veliku mišićnu masu nego ovca. Sad, ovan od 100 kila ili ovca od 100 kila nije isto, zato što ovan od 100 kila ima veću mišićnu masu nego ovca od 100 kila. Ovca već kad ima 100 kila, to je veći deo u rezervama, u loju i onda nema tu snage, u mišićnoj masi je snaga. I on samo cimne jednom glavom, on mene zabaci nazad ili napred. Kolika je nestašica šišača ovaca u Srbiji govori u prilog i priznanje gospodina Hancka da bi voleo da mnogo manji broj ljudi zna za njega, jer posla ima danonoćno, širom cele Srbije. Ima mladih ljudi koji bi to hteli da rade, ali dok ne vide koliko je to zapravo težak posao i zapravo moraš imati neke predispozicije. Moraš imati neke, zato što kod nas uglavnom se gaje te krupne ovce Wirtemberg, uglavnom to su ovce od 80 do 100 kila, a više su tu oko 100 kilograma i stvarno se treba rvati sa tim ovcama i kogod je počeo brzo je odustao. Na kraju krajeva postavlja se pitanje da li je ovo isplativ posao. S obzirom na način koji ja razmišljam jeste, ali generalno gledano nije. Ako ja još godinu tako nastavim, ja ću morati da operišem i kolena, i zglobove, i kičmu. Ako podvučem crtu, ne. Ali s obzirom znajući sebe kakav sam konj, koliko ću ja to da istrpim i da nikad neću otići na operaciju, pa recimo da je isplativo.